Dobrodošli u Smart Approach Fit. Danas ću vam prikazati svoju jutarnju rutinu koju koristim svaki dan za razgibavanje i početak dana. Ovo nije nikakav trening mobilnosti ili fleksibilnosti ili nekakva rutina joge, već kombinacija većeg broja vježbi koje otvaraju tijelo i malo puste mišiće koje vam se stisnu preko noći kako biste lakše i bolje započeli svoj dan. Video je napravljen na način da možete sa mnom paralelno pratiti i izvoditi sve vježbe. Krenimo. Prilikom izvođenja ove vježbe pripazite da su vam donja leđa cijelo vrijeme ravna, te da pokret izvodite samo iz zgloba gornje odnosno torakalne kralježnice. Kod izvođenja cat cow-a prvo gledajte da su vam nadkoljenica i vaše ruke okomite na tlu. Zatim izvodite pokret na način da kad se dižete skroz gore, cilj vam je najsrednji dio leđa što više gurnuti u plafon i pritom staviti glavu na prsa i zdjelicu staviti maksimalno moguće prema natrag. U drugom dijelu radite apsolutno suprotno. Pokušavate što više podignuti glavu prema dola, isprsiti se prema tlu i što više podviti zdjelicu u drugom smjeru. Kod izvođenja ove vježbe zagledajte da zadržite u istu početnu poziciju kao i kod izvođenja cat cow-a. Razlika je u tome što ćete staviti jednu ruku negdje iznad uha otprilike i raditi pokret samo iz srednjeg dijela kralježnice, odnosno torakalne kralježnice. Na taj način mobilizirate gornji dio kralježnice. Ovo nije nikakvo posebno istezanje vrata, već jedino samo otvarate mišiće vrata koje se malo zategnu tijekom sna. Posebno ćete osjetiti olakšanje od napetosti kad budete glavu istezali u stranu. Vrijeme držanja ovih istezanja vrata neka vam bude subjektivno, odnosno po vašoj procjeni koliko vi po osjećaju želite držati. Ovo naizgled neobično istezanje gdje samo pružim ruke i prste izgleda čudno, no vjerujte mi, pokušajte to i osjetit ćete kako vam se živci kroz cijele ruke zatežu i mobiliziraju. Ovo istezanje početnih mišića donjih leđa izvodi se kroz dva pokreta. Dakle, prvo se savijete u stranu, zatim sa rukom koja je pružena pokušate dokučiti što dalje, krećujući vašu kralježnicu. Prilikom izvođenja ove vježbe budite sigurni da ste iskoristili ravno ispred. Neka zdjelica cijelo vrijeme gleda prema naprijed. Pokret izvodite samo iz torakalne kralježnice kao što je prikazano. Nakon par ponavljanja trebali biste osjetiti olakšanje u vašim rotacijama oko vlastite osi. Kod izvođenja ove vježbe gledajte da ste se udobno postavili na vaša koljena, na vaše bukove. Ruke pružite na način da ruku koja je pružena ostavljate otprilike malo preko 90 stupnjeva u odnosu na vaše tijelo. Drugu stavljate u poziciju kao da ste u sklekute, te tom rukom se možete odgurivati od poda kako biste još veću napetost, odnosno istezanje napravili i to stvorili u mišiću. Poručujem da ovo izvodite dinamički. Dolaskom u ovu poziciju osjetit ćete olakšanje u donjim leđima koje zna stvoriti napetost tijekom sna.
Ovu vježbu bi predložio obavezno svima koji imaju preveliku zakrivljenost donjih leđa. Ne samo da vam opušta mišiće, već vam kasnije kad stojite osjećate se lakše u tom položaju. Tijekom ove vježbe dlanovi mogu gledati kao što vidite na videu prema petama ili u stranu. Odaberite ono što vam je lakše. Budite sigurni da se prvo izdignete iz ramena i već tu biste trebali osjetiti napetost u vašim rukama i u prsima. Zatim podignite kukove prema gore. Ova je vježba koja ne izgleda baš previše tipično za mobilnost ramena. No, svakako ako se izvodi pravilno daje odlične rezultate. Ruku prislonite na roller, druga ruka kao u poziciji skleka, te pokušavate se uprijeti što više u pod. Prilikom izvođenja ove vježbe ne samo da istežete donje mišiće natkoljenice, već također imobilizirate živce u nozi. Preporučam 3 do 5 ponavljanja. Prije izvođenja svega gledajte da zdjelicu dobro podvučete kako biste najbolje osjetili istezanje u vašim pregibačima kuka. U ovom položaju gledajte da vam ruka koja vam je ispred koljena što više ide u tlo. Na taj način se rotirate i drugu ruku podižete u strop. Ovo istezanje mi posebno paše svako jutro. Kod izvođenja ovih pokreta, odnosno ovih vrste čučnjeva, gledajte da ne forsirate ništa. Dakle, polako, sa vremenom što dublje i dublje ulažite u pokret, dokle se god osjećate ugodno. Ako osjećate ikakvu bol, stanite i nemojte ići više dublje od toga. Pogotovo ujutro kada mišići još nisu toliko zagrijeni. Kako biste bolje osjetili istezanje u vašem kvadricepsu, možete slobodno stisnuti gluteus, odnosno strašnicu te noge koju istežete. U ovom položaju gdje vam se pretežno istežu rotatori kuka i vaši gluteusi, predlažem da radite na dinamičan način nakon nekog vremena. Slobodno se spuštite prsima prema podu, no pazite da vam kralježnica cijelo vrijeme bude što ravnija. Started out with a little drought. Kod ove vježbe za istezanje listova nema se šta posebno naglasiti.
gledajte da petom dotaknete pod te noge koju stežete, ona mora biti što ravnija, a drugu naslonite nogu na tu petu kako biste se još više povećali opterećenje prilikom istezanja. Kod izvođenja ovih vježbi za mobilnost kukova, uđite u svoj najdublji mogući čučanj. Dokle god vam se ne počne podvijati izdjelica, odnosno kriviti leđa. Prvo što radite, postavite si laktove na unutarnju stranu koljena, te ko da se molite, samo širite kukove u stranu. Osjetit ćete veliko olakšanje u području prepona kako se istežu. Ova druga vježba, jednom rukom pridržavate se na tlu, drugom rukom odmičete nogu od tijela. Zadnje što radimo, pokušavamo koljena privesti ispred sebe. Jedino što morate pripaziti da vam prividno peta i palac budu cijelo vrijeme u kontaktu s tlom. Ne smije se nijedan od njih podizati prilikom izvođenja ove vježbe.